Prije svega treba reći da je dobro da se donosi zakon o osobnim asistentima, međutim on ne rješava mnoga ključna pitanja koja se odnose na samu uslugu osobnih asistenata. S jedne strane još uvijek nismo sigurni što će se doista naći u konačnom prijedlogu zakona oko statusa roditelja njegovatelja i njihove mogućnosti korištenja usluga osobnih asistenata. S druge strane, kada govorimo o samim osobnim asistentima, treba znati da je potreba za njima velika, jednako kao što je velik i teorijski obuhvat u ovom zakonu, međutim u praksi njih uvelike nedostaje. U tom smislu nejasno je kako će se doista regulirati njihov položaj, jer će se to dogoditi putem različitih pravilnika, a ne ovog zakonskog okvira. Dakle, mi zapravo ne znamo što će biti s radnicima, osobnim asistentima, a još uvijek nismo ni sigurni u kojem će opsegu uslugu osobnih asistenata moći koristiti roditelji, njegovatelji, pa i svi oni drugi kojima ta usluga treba. U ovom Saboru danas dogodile su se dvije stvari. Jedna izrazito loša, a to je retorika kolege Zekanovića oko osoba s invaliditetom, gdje on rekao da su zapravo osobe s invaliditetom one kojima se može manipulirati i koje su dovučene u Sabor, kao da ne mogu samostalno odlučivati i nemaju vlastiti integritet. I još gore, konstatirao je da je njihovo dovlačenje u Sabor morbidno. Dakle, to je ispod svake civilizacijske razine, pa čak i ako od kolege Zekanovića, s obzirom da je rečeno u Hrvatskom saboru, treba se jasno ostuditi i previše. A druga stvar koja se dogodila, koja bi mogla biti izraziti pozitivni iskorak, kolega, odnosno ministar, sadašnji, nekadašnji kolega Piletić, upravo je obećao u odgovoru na moje pitanje da će sve pravilnike koje će donositi, a koji će doista regulirati ovu uslugu i rad osobnih asistenata, prvo predstaviti u Hrvatskom saboru na resornim odborima. Ako se to doista dogodi, to bi bio prvi primjer demokratizacije društva i političkog dijaloga i mi bismo imali priliku činiti ono što nam je zapravo zadatak, a to je da zajedno donesemo kvalitetnije odluke o konkretnoj primjeni ovog zakona. I ja se nadam da će on svoje obećanje održati. Dajte nam recite, otkud mislite da će sustav izmisliti tih 14.000 asistenata kojih već sada nedostaje? Mi ćemo u svojoj raspravi o ovom zakonu iznijeti jedan širi niz prijedloga tko bi sve mogao biti osobni asistent, osim onih koje sada nalaže ovaj zakon, jer je sigurno da ih nema dovoljno ako se osvrnemo isključivo na sustav socijalne skrbi, dakle da ih treba tražiti i drugdje, i među odgajateljima, i među učiteljima, odnosno profesorima i drugim zanimanjima kojih možda ima višak na tržištu, a koji bi se mogli uz kvalitetne radne uvjete dodatno educirati da obavljaju uslugu osobnog asistenta, prije svega imajući u vidu zdravstveno stanje osobe koja je ta usluga potrebna i ovisno o tome da li će taj osobni asistent ponovo doći iz resora zdravstva ili može doći iz nekog drugog resora. Ali sasvim je sigurno, ako se želimo uopće približiti toj brojci, da ćemo o obuhvatu radnih mjesta onih koji mogu biti osobni asistenti morati razmišljati puno, puno šire. U tom smislu mi ćemo iznijeti i konkretne prijedloge. 4.000 kuna, odnosno 530 eura, mislite da je to dovoljna plaća za takav teški posao? Naravno da ta plaća nije dovoljna i naravno ta plaća neće nikoga privući. Premda moramo biti realni kada govorimo o sredstvima proračuna, sigurno da u ovakvoj situaciji, kada se radi o pravima osoba s invaliditetom, da uopće budu integrirani u društvo, što je nešto što mi sebi samo podrazumijevamo, a oni se za to pravo koje mi imamo rođenjem tek trebaju izboriti, nije dovoljno. Kada govorimo o osobama s invaliditetom, treba biti svjestan da su njihova materijalna potraživanja, u smislu toga koliko oni doista troše mjesečno, govorimo o izračunu na primjeru jednog 16-godišnjaka s Downovim sindromom, koji je vrlo konkretan, otprilike 1580 eura mjesečno. Država im kroz invalidninu i kroz sustav dječjeg doplatka daje otprilike 350 eura mjesečno. Dakle, 5 puta manje. Roditelji djece koja imaju poteškoće u razvoju,
dobivaju u praksi, ovisno naravno o stupnju invaliditeta, gotovo 5 puta manje sredstava nego što im treba da bi se mogli brinuti o tom istom djetetu. Istodobno oni koje zazivamo da im pomognu, a da im pomognu zato da i roditelji ne bi postali pacijenti, neće dobiti dovoljne plaće. Ja sam sigurna da mi ovdje proširom obuhvata onih koji uhvaćaju uslugu osobnih asistenata koji mogu raditi taj posao s kvalitetnom edukacijom i izdvajanjem dodatnih sredstava možemo učiniti i puno više. I nadam se da ćemo se danas oko toga svi zajedno dogovoriti. Možete li nam samo kratko reći da je kako predstavljate nekakvu inicijativu? Jučer smo nešto načuli da je gospodin Balkazeta kao povukao nekakav prijedlog, radi se vjerojatno imenovanjama dvorana u Hrvatskom saboru. Evo, čisto malo dakle, trenutno se nalazimo u situaciji da se niti jedna dvorana u Hrvatskom saboru ne zove po ženi, jednako kao ni saloni. Dakle, imamo dvorane koje se zovu po muškarcima i salone koje se zovu po bojama. S obzirom da se već neko vrijeme raspravlja u javnom prostoru o različitim inicijativama da se jedna dvorana konačno nazove po ženi, imajući u vidu inicijativu kolege Arsena Bauka, koji je htio nešto sasvim drugo, a to je da se pored biste Ante Starčevića stavi interpretativna izjava, jer Ante Starčević kada govori o saborskim zastupnicima, u duhu svoga vremena naziva ih muževima. On je tražio interpretativnu izjavu da se danas Sabor, kada govori o saborskim zastupnicima, osvrće i na muškarce i na žene i da stoji čvrsto na stajalištu ravnopravnosti spolova. Osobno sam, a i ostatak osoba koja je sudjelovao u raspravi, odbacila taj prijedlog interpretativne izjave, jer ga smatramo neprimjerenim s obzirom na samorazumljivost te činjenice da stojimo na pozicijama ravnopravnosti spolova i intervencije u nešto što se dogodilo u 19. stoljeću. Međutim, kako je kolega Bauk naveo da nama prepušta inicijativu da se jedno od dvorana nazove po ženi, razmišljajući ozbiljno o tom prijedlogu i osjećajući osobitu odgovornost kao predsjednica Odbora za ravnopravnost spolova, došla sam do sljedećeg zaključka. Mi nemamo političkog ekvivalenta u hrvatskoj povijesti nekom Eugenu Kvaterniku, Josipu Jelačiću i ostalim muškarcima po kojima su nazvane dvorane. Naravno, to je zbog povijesnih okolnosti gdje žene nisu toliko sudjelovale u političkom životu kao muškarci. Međutim, ako ćemo se voditi ključem da je ovo politička institucija i da je Ante Starčević, o kojem se jučer razgovarao, otac domovine, onda zasigurno je majka suvremene i samostalne hrvatske domovine Kata Šoljić. Jer je žrtva koju je ona prinijela da bismo imali danas samostalnu Hrvatsku među najvećima. I ne samo zbog toga, njezino imenovanje imalo bi i simboličku težinu. Jer premda je naša politička povijest do sada bila obojana muškarcima, iza svih tih muškaraca koji su imali priliku sudjelovati u političkom životu, stajale su iste te majke koje su ih rodile i odgojile da vole svoju domovinu. I to ne bi bilo samo priznanje stvaranju samostalne Hrvatske i Kati Šoljić koju ona zaslužila, jer je žrtvovala 4 sina za slobodu domovine, nego i svim majkama koje su dale svoj obol ovom društvu, a danas suvereno kroče i političkom scenu. I na tom tragu treba podsjetiti kolegu Bauka da je upravo SDP 3 puta, kada govorimo o portretima u Hrvatskom saboru, predsjednika sabora, bio u mogućnosti da ti portreti danas nose ženska lica. I sva 3 puta SDP je na mjesto predsjednika Hrvatskog sabora izabrao muškarca. Možda nam ne pripada politička prošlost, ali nam pripada politička sadašnjost i pripada će nam politička budućnost. Stoga sam uputila inicijativu da se jedna od dvorana ili salona nazove po Kati Šoljić. Na dan žena su socijaldemokrati predstavili svoju inicijativu da se plavi salon zove Saču Dačevića. Ja se nadam, a razgovor je tekao i na tom tragu, u raspravi na Odboru za ravnopravnost spolova, da ćemo imati jednu širu raspravu o tome koja su imena iz Hrvatske političke i ine povijesti zaslužna, a da se po njima nazovu dvorane. Pa ću, naravno, kao i sve ostale kolegice, biti otvorena za različite prijedloge i vidjet ćemo što će ta rasprava iznjedriti. S obzirom da u političkoj povijesti nemamo
toliki broj ženskih ekvivalenata, jer žene nisu nastupale na političkoj pozornici u to vrijeme. Moja inicijativa je da kao majka Hrvatske domovine dvorana dobije ime po Kati Šoljić. Čuli smo i prijedlog socijaldemokrata, ali on nije došao na odbor za ravnopravnost spolova, da to bude Savka Dapčević-Kučar. Čuli smo i prijedlog HDZ-a, jučer se govorilo o Katarini Zrinski. Postoji Ivana Brlić-Mažuranić, postoji Slava Raške, postoje mnoge zaslužne žene u hrvatskoj povijesti. I vidjet ćemo koja ćemo imena zajednički dogovoriti. Ali mislim doista da kada govorimo o samostalnoj Hrvatskoj, kao majka samostalne Hrvatske, da Kata Šoljić zauzima posebno mjesto, a i simbolički da nas opomene na mjesto koje su žene prethodno imale u političkom životu, koje nije bilo u prvom planu, ali je bilo jednako važno. A sada kada su u prvom planu, neka razmisle prvo kolege iz SDP-a, a onda i svi ostali, kada ističu svoje kandidate na nadolazećim izborima, da to budu žene i da one doista budu prve i nositeljice, a ne samo, kao što je danas često slučaj, govorimo o kvotama, a onda imamo tek potpredsjednice.